ćemo se vrlo brzo u naredni par sjednica Narodne skupštine pojaviti sa i Zakonom o zdravstvenoj zaštiti i Zakonom o socijalnoj osiguranju, gdje upravo želimo da na osnovu analiza koje smo radili skupa sa Svjetskom bankom napravimo mjere kako naš zdravstveni sistem, što se kaže, što više protočnost naših pacijenata i zdravstveni sistem prilagoditi našim mogućnostima i našim potrebama. Učinili smo nekoliko konkretnih mjera, evo navešću samo jednu koja je po meni izuzetno dobra. Mi smo skupa sa Srbijom uspjeli da sve obaveze koje smo imali prema Fondu zdravstvenog osiguranja Srbije izmirimo. Dobili smo od nje i, da kažem, grant od 20% i sad smo potpisali ugovor gdje naši pacijenti koji ne mogu dobiti usluge našeg zdravstvenog sistema mogu da se liječe u Srbiji kao domaći pacijent. I tu računamo da ćemo napraviti značajnu uštedu za naš Fond zdravstvenog osiguranja. Isto tako rast doprinosa za zdravstveno osiguranje je veći i ovo što radimo i sa lijekovima iz Rusije preko Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine, činimo sve da napravimo uštede koje bi onda mogle omogućiti zdravstvenom sistemu da funkcionišu, a ponovo i dalje tragamo za finansijskim sredstvima kako bi što veći broj bar domova zdravlja sveli na trezor, poravnali njihova dugovanja i uveli na trezor i time omogućili nesmetano funkcionisanje. I samo u jednoj rečenici, izvinjavam se, pošto ste rekli da određeni domovi zdravlja na osnovu povećanja cijene rada doći će u problem. Prema prilivima koje fond ima sad veće u odnosu na prošlu godinu, mislim da do toga neće doći. Pratimo to i reagovat ćemo u svakom momentu.